I nakon intervjua sa Veljkom Mršićem, izbornikom košarkaške reprezentacije, red je da nastavimo s košarkom. Ali dvije dame kada govore o košarci mora biti interesantno i iznimna mi je čast predstaviti Zdenka Zrilić i Ana Ćosić, dvije dame iz Zadra, recimo svaka povezana Zadra na svoj način, ali u svakom slučaju košarka je ta sinergija koja vas spaja i kroz udrugu Dani Kreše Ćosića i kroz Zadar Basketball Tournament i tako dalje. Sve lijepe stvari koje nas pred onakvu sezonu dočekaju kad je Zadar košarkaški grad u pitanju. Hvala lijepa na dolasku u emisiju i vjerujem da ćemo biti interesantni gledateljima, prije svega zbog toga što je prije koji dan, kažemo tako, ajde Zdenka, krenut ću s tobom, pa se malo duže onako pratimo medijski, oko dana Krešimira Ćosića i oko panela koji su košarkaši okupirali Zadar, bilo je puno tinte potrošeno. Pa kakvi su zaključci, ajde za početak je upravo, prije kao što sam rekao koji dan bio je panel gdje je bio i Pino Đerđa, Veljko Mršić, svi u stvari mozgovi, trustovi košarke u Zadru. Jesmo nešto pametno saznali? Pa na takvim panelima se uvijek sazna nešto pametno. Nama je izuzetno drago što smo taj panel uopće i organizirale. Naravno u ime udruge Dani Krešimira Ćosića. Imali smo jako puno zanimljivih sugovornika, uspjeli smo spojiti razne, ajmo to nazva, sektore iz samog sportskog svijeta, tako da nam je bio i gospodin Družak, državni tajnik za sport, bio nam je Veljko Mršić, izbornik Hrvatske košarkaške reprezentacije, Krešo Novosel koji više pokriva ovaj menadžerski dio operativni košarkaškog svijeta, Pino Đerđa, legenda zadarske pa i hrvatske košarke također. Ana, moram pitati, da je Krešo tu s nama, ne bi bio sretan s ovim što vidi danas? Pa vjerojatno ne bi. A mislim da ljudi koji jesu s nama isto nisu sretni što vide danas. To je i bila ideja nekakvog panela. To je sad u oči 73. rođendana koji je 26.11. Razmišljali smo što bi on htio, što je njemu bitno. Znači, on cijelo vrijeme uvijek govori da nisu toliko bitne te medalje, ti svi uspjesi, koliko je bitno da se razvija košarka, da je taj nekakav kolektiv i to, a nešto što smo primijetile jedna i druga je da fali malo tog dijaloga u košarci danas. To je sad posljedica toga su i rezultati. Dobro, na tome počiva sve. Na dijalogu. To je početak. To je za početak. I ratovi su počimali i završavali upravo dijalozima i sjedanjem za zajednički stol. Kada govorimo o hrvatskoj košarci, Zadar je grad košarke. Kada govorimo o Kreši Ćosiću, Draženu Petroviću, našim velikanima, gdje se izgubio taj dijalog kojeg ste sad spomenuli? Pa vidiš, Ante, ja mislim da nastane kratki spoj. Da. Definitivno, tamo gdje ga ne bi trebalo biti, koji su razlozi, to ne znamo. I upravo ovakvim nekakvim dijalozima, panelima, susretima, mislim da se može puno i nekakvih svojevrsnih i nesuglasica riješiti i doći do nekog pametnog zajedničkog rješenja. Malo prije kad si rekao Zadar je grad košarke i definitivno svi mi Zadrani se dičimo tim da Zadar je grad košarke, ali moramo priznati da Zadar je bio jedan veliki grad košarke, a danas se malo izgubila ta čar. Ono što je nama cilj je barem ovim nekakvim popratnim događanjima, radom s djecom, popularizacijom košarke, ponovo, eto, barem ovako sa strane, pomoći Zadru da vrati taj nekakav košarkaški sjaj i nadamo se da će to tako jednog dana i biti. Kad govorimo o Kreši Ćosiću, samo svi se naklone i kaže on je bio avangarda. Dražen je bio avangarda kada govorimo o današnjim NBA igračima koji eto vrlo lako pređu preko bare. Tad u ono vrijeme njegovo nije bilo tako lako. Osim ovo što vi pričate, nađete se negdje uz dobar ručak ili večeru ili nekakav panel pa porazgovarate i sa nekakvim zaključcima. Čime se još udruga bavi? Evo, mi smo imali tu primjer prije godinu dana, malo više, vidjeti otvaranje prvog Krešinog koša. Što još vi želite postići? Ono što je Zdenka rekla, čini mi se da je cilj animirati što više tih mladih. Vratiti taj sjaj. Pa je. Udruga se prije više bavila nekakvim humanitarnim večerama gdje je to išlo, ne znam, i slijepima i s onim posebnim potrebama i slično, ali sad smo odlučili malo otići u drugom smjeru, fokusirati se na djecu. Imamo veliki problem
tehnologije. Djeca su se manje vani, manje se bave sportom. To sve utječe i na zdravlje i na psihu. Nama je cilj njih animirati, potaknuti da se bave sportom, naravno košarkom po mogućnosti. Dobro, ali svaki sport je dobar. I što je danas košarka? I to nam je cilj, da stvorimo nekako, sad naravno tu se očekuju nekakvi rezultati, to obično potakne i djecu. Oni čovjek skuplja sličice, sad su skupljali nogometaša koji su osvojili naravno medalju. Ali treba krenuti, treba stvoriti tu nekakvu pozitivnu energiju i ko kaže da za 10 godina nećemo imati novog Krešu i Dražena. Radiš sa vrhunskim menadžerima, ne samo iz ovog okruženja, nego i iz cijelog svijeta. Najpriznatiji košarkaški klubovi ti dolaze u Zadar zbog organizacije zadarskog turnira. Kakvi su ti odnosi u hrvatskim relacijama? Vani te poštuju, skidaju kapu, a je li to slučaj u Hrvatskoj? Pa ja se nadam da je, budući da surađujemo naravno i doma. Sa Hrvatskim košarkaškim savezom već godinama. Jednim dijelom smo sudjelovali na organizaciji kvalifikacija za olimpijske igre u Splitu. Doduše, COVID je poremetio te nekakve lude planove koje smo imali, koji su bili stvarno fenomenalni. Upravo u tom smjeru popularizacije košarke, poticanja mladih da se bave sportom koji mi ipak najviše volimo. Suradnja sa inozemnim klubovima, skautima, agentima je neupitna. Napravili smo od našeg zadarskog turnira jedan brend koji je sada itekako poznat ne samo u Europi, već u cijelom svijetu. I eto, nakon ove pauze od 2019. zadnje godine, kažem, ok, na stranu sad i pandemija i sve ostalo, jednostavno nije bilo ozračje i nije bila situacija, uopće ja bar nisam osjetila da trebamo nastaviti dalje. Međutim, ova pauza od 2 godine je itekako dobro došla. Košarka je i dalje prisutna i jednostavno želimo nastaviti u smjeru u kojem smo krenuli onda. Ono što je bio prvotni cilj uopće kad smo razmišljali o turniru i kad smo ga odlučili organizirati je da se pokaže da se može puno više i puno bolje. I ono što naravno nikome ne ide na ruku su loši uspjesi i kluba i reprezentacije i tako dalje. Ovo sad nije nikakva kritika, nikakvo kritiziranje, zato što dugo godina je sport kao sport, pa pogotovo košarka, možda u nekom dijelu bio devastiran na ovakav ili onakav način. Ima tu jako puno kvalitetnih pojedinaca koji se trude i koji daju apsolutno sve od sebe, ali taj put nije lak. Kažem, ono što sam rekla malo prije, možda nekakav kratki spoj, splet nekih nesretnih okolnosti, ali definitivno prije svega taj nekakav dijalog i zajedništvo je jedino što nas može dovesti na pravi put sve skupa. Da, i to je što smo na panelu primijetili. Mi smo imali različite generacije, različite, imali smo trenere, menadžment, izbornika, sve. Svi su na kraju imali iste zaključke. Znači nije da žele nešto drugo. Znači svi imaju jednaki cilj, samo negdje po putu se to... Znam. Imamo našeg Stojka, imamo našeg Joku Vrankovića, imamo našeg Veljka Mršića, sad govorim trenutno aktualnim ljudima. Pa sjajna priča, evo, imamo kvalifikacije su pred nama, Europsko prvenstvo smo izborili, super, ali nekako još nam svaki put nešto malo fali. Što je to takav proces dugo traja? Fali nam lančana reakcija na kraju cijele priče. Ja izuzetno cijenim prije svega... Oprosti, samo da kažem, dakle, ovdje dolaze muške glave, pametne glave i uvijek isto pitanje postavljam, ja još ništa ne znam. Molim vas, dajte dame, pomozite. Možda je stvarno problem da fali žena. Pa ne, fali žena. Možda malo više žena fali u sportu. Izvoli, prosti, prekinuo sam te. Pa ne, prije svega sam htjela reći da ja izuzetno cijenim Stojka Vrankovića kao čovjeka kojeg poznam od malena i čovjeka koji po meni bi trebao biti možda i doživotni predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza. Svojim, ma ne, apsolutno, svojim sportskim zaslugama. I vrhunska ljudska vrijednost. Apsolutno. Joke Vranković koji je tajnik Hrvatskog košarkaškog saveza i ono što mi znamo koliko se trudi i znamo koliko energije i rada ulaže u cijelu priču da bi sutra nešto bilo bolje. Uvijek postoji prostora za napredak, uvijek postoji nekakva friška glava, neka nova ideja koja se može prihvatiti ili se ne mora prihvatiti. I ja vjerujem da, kažem, upravo tim zajedništvom, timskim radom i
dobrom voljom se može napraviti još puno više. Može li se ovakav panel staviti na neku nacionalnu razinu? Jeste li razmišljali o tome? To je Pa da dođu onda kamere i nekakav... Ovo je bilo kao prve godine Tesno Zadar u kafeu Lovre, a onda smo iduće godine mislili u Zagrebu napraviti malo veće, malo to proširiti, da to bude jednogodišnje druženje. Ovako, pred kraj da ne izgubimo sad kontekst ovoga problematike košarke. Zdenka, kad gledaš Cibonu, na primjer, je li ti Cibona fora djeluje ekipa? Jako slabo pratim hrvatsku košarku. Ozbiljno? Da, klupsku košarku već neko vrijeme, zato što nek niko ne zamjeri, ali sve to skupa po meni izgleda jako loše. To je moje nekakvo mišljenje kao sportskog laika, nekakvog prije svega navijača. Ne ulazim u struku, ne ulazim na problematiku u samom parketu. Ne, ali definitivno ja jednostavno ne volim komentirati stvari u koje se ne razumijem. Jasne. Ne ulazim zadirati nekome u njegov posao, a isto tako se ne sramim pitati kad nešto ne znam. I mislim da je tu ključ bilo kakvog pomaka na bolje. Ono što je moj zaključak je da hrvatska košarka, onakva kakva je klupska košarka, je trenutno neprivlačna. Jer ja jednostavno, evo... Pa ne, pitao sam te zbog Cibone jer znaš, novinari košarkaški kažu, pogotovo oni koji ne navijaju za Cibonu, kažu, nažalost morat ćemo gledati izgleda jedno što valja u hrvatske košarke ove sezone, to je taj dječji vrtić kojeg zovu iz Cibone. Naravno da pogledam, naravno da popratim, ali kažem, ne s tolikim zanimanjem i interesom, zato što jednostavno... Da. Dobro, zna li se hoće li konačno riješiti se 3 milijuna kuna u Zadru? To ćete njih morat... 3 milijuna to je... To ćete... da je 3 milijuna samo da... To ćete njih morat pitati. Dobro, ali nekakav može biti komentar tvoj ako iz grad košarke? Mislim, moj komentar je na razini prosječnog građanina grada Zadra. Mislim da mi svi... Što kažu Zadra? Što kažu Zadra? Evo ovako, ja se sjećam... Što kažu 4 kantuna, evo. Što kažu 4 kantuna? Pa imate tu svakojakih i razmišljanja i komentara i svega. Meni fali doba zadarske košarke kad smo mi zajedno sa tim igračima na parketu disali, igrali i sekunde u sekundu, znali koji je tu roster, naravno. Ono što je meni žalosno, kladim se u što god hoćete da pitate sada nekakvog Zadranina na Kalelargi da vam nabroji roster od početka do kraja zadarske ekipe da vam ne bi znao reći. Problem, a? To je problem. Što se tiče financiranja košarkaškog kluba Zadar, bože moj, mislim, ako tu postoji prostor, ako se kvalitetno radi, zašto ne? Nemoj me Dobro, ali vidiš, ali opasan sam, vidiš, odmah te opustite pa da dobijem. U redu. Je li imamo još nešto dodati, osim da stvarno zahvali na dolasku iz Zadra Zdenka prije svega u ovu emisiju. Ovaj panel, ja se zaista nadam da će izaći iz ovih lokalnih okvira. On je hvale vrijedan, ali mislim da se ovakvi zaključci kao što su bili u Zadru, u kafe baru Lovre, jel tako, ako se dobro sjećam, da bi vrlo rado ljudi čuli i u Splitu, i u Osijeku, i u Rijeci, i u Zagrebu. Pa ja sam prije svega zahvalna Ani i meni je drago da smo mi nakon svega onog što su naši roditelji kroz godine i godine zajedno planirali, radili i dalje, što smo mi napokon ostvarili tu zajedničku suradnju, prije svega kao sudionik dio udruge, Ana kao predsjednica udruge. Isto tako podržavamo se uvijek u svakoj prigodi kad god možemo. Ana je pokazala i želju i dobru volju i interes naravno uključiti se i u nekakve segmente koje smo mi krenuli kao sport event od našeg velikog projekta Koš za koš koji se bavi renoviranjem kvartovskih igrališta i tako dalje. Ono što je nama svima isti cilj, a to je da upravo probudimo interes za košarkom. I zato radite, namjeravamo raditi kampove. Nisam zaboravio kampove u cijeloj Hrvatskoj, u svim gradovima u Hrvatskoj. Dar ne baš svi, nećemo moći svi. Nemoj nas u problem. Nije jedan, neće biti jedan. Neće biti jedan, ne. I ono što je najvažnije, uključuje se apsolutno lokalna zajednica, u strukovnom i dijelu. Lokalni klubovi. Lokalni klub, zajednica i upravo će se znanje
u stvari vama je želja da se probudi interes onih uspavane djece koja su u stvari talentirana, nismo im svjesni da su tu. Možda niti ne znaju da su talentirani. Da u Požegi ili u Križevcima postoje neki talenti, pa ćete vi doći, spojit ćete klub sa tom djecom kroz te kampove koje su u planu. I dalje na klubu. Odlično. Ja se nadam da će, siguran sam u stvari uz ovakvu pametne osobe poput Ane i Zdenke, da će Krešo Ćosić, ajde nemojmo 10, ali neka bude za 5 godina da nam se stvarno ta košarka polako počne, ali sigurnim koracima buditi prema nečemu na što smo mi, bar moja generacija, navikli, a to je borba za odličje. Hvala vam lijepo, cure. Hvala tebi. Evo